Dobro jutro, evo vlog broj 9 i predzadnji, jer sutra se nažalost putuje doma. Danas imamo pun dan, evo 6.55 je, idemo na doručak, najranije se danas dižemo. Idemo vidjeti, iskreno nemam pojma, napisat ću vam poslije gdje se idemo. Uglavnom idemo na neku plažu, idemo sa čamcem, idemo gdje zvijezde morske, tako da ćete vidjeti, ću vam pokazivati, ću vam prikazivati gdje smo i što smo, tako da, eto. To je to, idemo na doručak i nakon toga snimamo današnji izlet. Evo prva etapa danas, Pinkove plaža. Sad ćemo se tu ukrcati na čamac i idemo preko neki pješčani sprut, tako da ćemo snimati od tamo. Ovo je uglavnom, tu smo sad došli, Pinkve. Vidite sami gdje je more otišlo. Zanzibarska igra. Evo nas na još jednoj pješčanoj plaži usred ničega. Dakle, vidite, mi hodamo najnormalnije ovdje. Sasvim dovoljno je puno. A u daljini vidite valove i otvoreno more. Evo vam picigi na Zanzibaru. I da fik igra sa nama.
Evo, došli na zvijezde. E, povedi. Ispričavam se gledateljima na ovu pjesmu. Ovo je tonacija. Evo i zvijezdica. Sam sam je vidio. Evo još jedne. Kažu da ih možemo držati vani nekih 30 sekundi, 45. I evo, nakon zvijezda vratili se na plažu gdje smo krenuli. I sad idemo dalje potragu za novim ljepotama Zanzibara. Danas je stvarno fenomenalan dan, odličan izlet. I evo nas na Dongwe plažu. Znači, ovo je Dongwe, takozvane Maldive. Maldivska plaža na Zanzibaru. To je predivan dok. I sada čekamo, voda će se još malo dignut gore, tako da će biti pravi raj za kupanje. Opet kao i svugdje, plaže duge, beskrajne, vode, voda kristalna, potpuno prelijepa, pjesak ko brašno. To vam je Zanzibar, ljudi moji. Kaje plaža. To je predivan zalazak, danas bi ga mogli dočekati. I odlična zabava da bude muzika. Evo tamo se sprema i da se napravi vatrica.
vidjet ćemo kako je naš zadnji izlet. Jednog dana, našeg praktički zadnjeg dana na Zanzibaru, sutra smo ovdje, putujemo u 10, znači do 6 i nešto smo, do 6.40 smo u resortu, tako da imamo još praktički cijeli dan za kupanje i sve ostalo, jedino se moramo odjaviti u 10 sati iz sobe, ali možemo staviti stvari u resortu i kupati se najnormalnije dok ne krenemo i sve ostalo. Danas fenomenalan dan, bili smo, ma vidjeli se uglavnom u video, jedna plaža, drugi pješčani, predivne slike, tamo smo, pa smo bili na Zanzibarske Maldive, isto tako možete napraviti slike fenomenalne, znači pogled, sve bez riječi, i onda na kraju smo još išli u Kae, plaža, fantastična atmosfera, ples, akrobati, tako da je stvarno bio super dan. Da, ako pitate da li to sve malo naporno i je, iz razloga što se krenuli smo u 8, a vratili se u 8, ali vjerujte da se splati, znači stvarno
ne bi birao nikog drugog nego samo Global Trunker, jer stvarno su, što se tiče toga, fenomenalni. I sve pohvale, napravit ću još jedan video da objasnim sve, gdje smo sve bili, što se isplati vidjeti. Zahvaliti, pohvaliti sve vodiče, tu zaista svaka je čast. Ali kažem, to ću poseban video sve napraviti, još malo objasnim kako i što, a sada idem spava, završavam ovaj današnji vlog. Sutra ću napraviti novi vlog, s time da ću sutrašnji dan i povratak, jer mi se vraćamo, znači danas je utorak, sutra je srijeda, u srijedu na večer mi putujemo i četvrtak smo u doma, tako da napravit ću kad se vratimo na aerodromu u Zagrebu, kad baš se vratimo doma, tako da evo. Vidimo se.